Porta Novi svaka vaša kuna vrijedi više jer vrijeme je sezone velikih popusta. U izlogu svih trgovina znakovi su sniženja koji se kod nekih već sada kreću i do 70%. Najbolje je ovo vrijeme da i sami provjerite što se krije iza znaka sniženja i uvjerite se da je ovo pravo vrijeme za kupiti onaj dugoželjeni kaput ili uskočiti u one čizme koje vam se već duže motaju po glavi. Trebate li nešto za sebe ili kao poklon za rođendan, vjenčanje, zaruke pa i useljenje? Porta Nova je prava adresa na kojoj možete pronaći sve što želite. Jeste li zadovoljni sa sniženjem u Porta Novi? Jesmo. Jeste pronašli što ste željeli? Supruga treba, kupujemo njoj. Jer pronašla? Je. A uvijek pronađete što želite? Da, svakako. Jesmo, zadovoljni smo. Super smo trgovali. Jeste pronašli što ste htjeli? Jesmo. I više nego što smo htjeli. Želite li i vi uskočiti u vlak zvan Novi trendovi? Porta Nova je prva polazna stanica. Provjerite i vi zbog čega je upravo Porta Novina adresa označena kao mjesto dobrog stila. Ovdje možete pronaći i haljine i hlače, a sada je pravo vrijeme za još jednu torbu u kolekciji, jer gotovo da nema artikla koji sada nije još povoljniji za kup. Djevojke su zadovoljne. Ja ne kupujem ništa, djevojke su to sve izabrale. Jesi pronašla sve što si htjela? Da, jesam. Što ti je bila želja da dobiješ kupis? Htjela sam si uzeti jednu majicu. Da. Jesi pronašla? Da, jesam. A ti? Ja sam htjela si uzeti jedan Dux Adidas. Pa zadovoljna sam, sve u redu, sve ok. Našli ste što ste htjeli? Pa evo, ko što možete vidjeti po vrećici, jesam, tako da. Ima svega. Jer često dođete kad bude sniženje? Pa uglavnom da, kad su sniženja, da. Jeste vi zadovoljni? Jesmo. Jeste pronašli sve? Još nismo sve, ali evo, našli smo nešto. Došli ste ciljano? Da, tako je. Mm-hmm. Za sebe ili za djecu? Za djecu većinom. Uvijek ta sniženja dobro dođu. A koliko toliko zadovoljan sam. Pronašli ste što ste htjeli? Jesam, žena uvijek nađe sve što treba. Sezonska sniženja počela su 27. prosinca, a cijene padaju svakog dana još više, no ne treba čekati zadnji tren da vam omiljeni komad odjeće ili obuće ili onaj idealni poklon neko ne bi zgrabio prije vas. Zapamtite, svaka vaša kuna u Porta Novi sada vrijedi još više, dovoljno je pogledati oko sebe i vidjeti da su u Porta Novi sada popusti i povoljne cijene na svakom koraku. 6. siječnja na blagdan Sveta Tri Kralja trgovine u Porta Novi nisu radile, a objekti na drugom katu, poznatijem i kao katu zabave, radili su po prilagođenom radnom vremenu. Sljedeći tjedan u subotu 12. siječnja imat ćete priliku još jednom dokazati svoju humanost i svojom gestom nekome spasiti život. U Porta Novi će tada biti još jedna akcija dobrovoljnog darivanja krvi. U nedjelju 13. siječnja očekuje vas mala škola kuglanja. Za djecu od 10 do 15 godina osigurano je sve, i staze i cipele. I to potpuno besplatno uz stručno vodstvo trenera koji će djecu uvesti u svijet zabave u G-bowlingu. Svi oni koji se spremaju izreći sudbonosno da neka budu u niskom startu. Priprema se još jedan spektakl, sajam vjenčanja Powered by Porta Nova, i to ove godine 19. i 20. siječnja. Na sajmu vjenčanja mogli ste vidjeti vjenčanice, odjela, kolače, rasvjetu, sve što je potrebno da dan vašeg vjenčanja bude kao iz bajke, a mogli ste i naučiti kako u ritmu uplesati u bračne vode. I ove godine Porta Nova sprema pregršt zanimljivosti i događanja na kojima će biti prikazano ono najbolje iz svijeta vjenčanja. Pa budite spremni za sajam vjenčanja Powered by Porta Nova 19. i 20. siječnja. Osim raznovrsne ponude izlagača, posjetitelji očekuju i zanimljive radionice, degustacije, svakodnevne modne revije i sajamski popusti uz koje budući mladenci mogu značajno uštedjeti prilikom planiranja vjenčanja.